Iz opće bolnice Dubrovnik kažu kako se nadaju da će tijek oporavka oboljelih biti zadovoljavajući i očekivan. Pretpostavka je da nisu bili cijepljeni. Radi se o dvoje djelatnika opće bolnice Dubrovnik. Oba dvoje su hospitalizirani i pacijent koji je jučer primljen, on se već bolje osjeća i do kraja tjedna ja mislim da će biti doma. Druga bolesnica, također naša djelatnica, je danas hospitalizirana, bila je na kućnoj njezi, ali smo se odlučili je hospitalizirati. Nemam podatke, pretpostavljam da nisu. Iako pacijenti nisu bili cijepljeni, virus ospice drugačije djeluje na odraslo tijelo i tijelo djeteta. Naravno, tu je veliki problem što su zadnje generacije unatrag 5 do 6 godina djece išle mimo obaveznog programa za procjepljivanje koje propisuje Republika Hrvatska i tu su nastali ti smanjeni postoci koji u ovakvim situacijama otežavaju činjenično stanje. Jedino što je dobro što se u zadnje vrijeme, doslovno u zadnje vrijeme ovih nekoliko dana kad se ovo sve intenziviralo, imamo dojave da su ta procjepljivanja ipak krenula i da ipak ide na bolje. Nakon prethodnog slučaja ospica u Dubrovniku, javno se pitala postoji li rok trajanja takvoj vrsti cjepiva. Prvo se cijepilo sa navršenom godinom života. Onda se ispostavilo da postoji jedan postotak, 10% onih koji su cijepljeni koji mogu i dalje dobiti ospice. Onda je uvedeno drugo, docijepljivanje u dobi od 7 godina života. Smatra se da je zaštita sa drugim docijepljivanjem 99,7%, dakle 100%. Preboljenje same bolesti je također 100%. Stječete imunitet da je više nikad ne možete dobiti. Eto, to je to. Iako su se djelatnici bolnice zarazili, ne postoji opasnost od epidemije. Što se tiče ovih koji su tu, to su očekivani sporadični slučajevi. Nemamo dojam da će doći do širenja epidemije, pogotovo ako podignemo u međuvremenu procijepljenost populacije na veći postotak. Pitanje je hoće li se ponovno pojaviti slučaj ospica kad procijepljenost u našoj županiji opet bude ispod zadovoljavajućeg.